Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Obišli smo 4 aktivna gradilišta u Puli. Ricijevu, Valtursku, Palisinu i kupalište Stoja. Pula među 10 hrvatskih gradova po rastu broja djece upisane u dječje vrtiće. Maškare preuzele ključeve grada. 6. pulski karneval održat će se 8. a paljenje pusta na Velom vrhu 25. veljače. Više u minutama koje slijede. Nakon izrazito kišne jeseni te potom blagdanskog programa Prosinac u Puli, zbog kojeg je centar grada na više od mjesec dana bio zatvoren za promet, ušli smo u siječan koji se barem do sada pokazao idealnim za izvođenje građevinskih radova u najvećem istarskom gradu. Vrijeme radnicima ide na ruku, a ni puno velikih manifestacija se u ovo vrijeme ne zbiva. Proračun grada iznosi nešto više od 553 milijuna kuna, a samo za infrastrukturne projekte u 2020. osigurano je nešto više od 218 milijuna kuna, što je gotovo 40% proračuna. Na program gradnje odnosi se više od 42 milijuna, a na program održavanja 48,5 milijuna kuna. U gradu su trenutno aktivna 4 veća gradilišta. Gradi se rotor na raskrižju Ricijeve i Voltićeve, zatim rotor na raskrižju Valturske i ulice Jurija Žakna, plus izgradnja nove prometnice od Valturske do ulice Bože Gumca, zatim na Novoj Verudi kod Palisine ulice niče novo parkiralište sa preko 30 parkirnih mjesta, te se na kupalištu Stoja izvodi sanacija i rekonstrukcija. S prvim čovjekom grada razgovarali smo na jednom od tih gradilišta, na raskrižju Ricijeve i Voltićeve, u blizini Močenijevog spomenika. Znamo da po ljeti imamo turističku sezonu, velike gužve kada doista vrlo teško se odlučiti na ovakve zahvate u prometnicama. Prema tome, ovdje križanje Ricijeve i Voltićeve ulice dobit ćemo dakle kružni tok, ali nije samo tema kružnog toka i prometnice, već i infrastrukture ispod, kao i nove javne rasvjete. Nakon što smo riješili dakle kružni tok na vrhu ovoga Omladinske ulice, kako još uvijek kolokvijalno zovemo. Prema tome, svakom slučaju poboljšanje našeg prometa u smislu prije svega sigurnosti, a onda i protočnosti. Međutim, to nije sve. Radimo i na parkingu u Palisinovoj ulici, također se radi u Valturskoj ulici, dakle križanje Valturske i ulice Jurija Žakna, i normalno gledamo isto kako urediti kupalište na Stoji. Prema tome, nekoliko lokacija na kojim se sad odvijaju intenzivni radovi, za to smo predvidjeli sredstva u našem proračunu i očekujem normalno da se radovi izvedu sukladno planiranoj dinamici, odnosno da do ljeta sve to bude zgotovljeno. Prema istraživanju portala gradonačelnik.hr, Pula se nalazi među 10 hrvatskih gradova koji bilježe rast broja djece upisane u dječje vrtiće. Istraživanje se odnosi na predškolsku godinu 2019-2020. Portal gradonačelnik.hr prvo je istraživanje o broju djece koja se prvi put upisuju u predškolske ustanove. O istraživanje su se uključila 104 hrvatska grada. Polovica njih, 48, bilježi pozitivne brojke, odnosno rast broja djece koja se prvi put krenula u vrtiće. Njih je najviše ove godine, uz naravno Zagreb koji je izvan svih kategorija, u Splitu 1283, zatim u Rijeci 956, Zadru 631, Velikoj Gorici 471, Puli 437, Kaštelima 436, Bjelovaru 385, Dubrovniku 377, Šibeniku 340 i Karlovcu 337. Rezultate najnovijeg istraživanja spomenutog portala komentirao je i pulski gradonačelnik Boris Miletić. On smatra da je to rezultat dugogodišnjih ulaganja ne samo u predškolski i školski sustav, već općenito u podizanje kvalitete života u gradu. Nizom konkretnih mjera i aktivnosti nastojimo pratiti potrebe naše djece i njihovih roditelja, i to od prvog dana njihova rođenja, odlaska u vrtić, potom u školu i na daljnje školovanje. Imamo osigurane naknade za svako novorođeno dijete, predškolski sustav je tako organiziran da roditelji ostvaruju subvencije prilikom upisa djece,
Već godinama imamo dežurne službe u dječjim vrtićima, nemamo liste čekanja i svakom je djetetu osigurano mjesto u vrtiću, poručuje Miletić. U svakom slučaju to nas sve skupa veseli, jer kada znamo da je budućnost upravo na našoj djeci, kad znamo s kojim se sve problemima naša država susreće u smislu demografije, onda sigurno podatak koji govori o tome da se broj djece koji su prvi put upisani u vrtiće povećava, znači da grad raste, da ima svjetlu budućnost. Dakle, mi se doista trudimo u tom smislu osigurati jako puno potpora prema roditeljima, odnosno prema našim najmlađima. Nije to samo tema dječjih vrtića, već i puno toga drugoga, od dakle financiranja produženog boravka, novorođenačkih potpora, ulaganja u civilno društvo, kulturu, sport, dakle da studentske stipendije, dakle da dijete od rođenja pa dok se ne osamostali doista ima čitav niz mjera koji grad Pula pruža i na taj način sam siguran da je doprinos naše lokalne zajednice prema i demografiji, ali prema našim građanima u pravom smislu riječi pun pogodak. Od prošlog petka, 17. siječnja, pulski gradonačelnik Boris Miletić i njegovi suradnici više ne upravljaju gradom. Sada već bivši dogradonačelnik Robert Cvek u komunalnoj je palači ključeve grada predao maškarama, koje će obnašati vlast sve do 25. veljače ove godine. Na svečanoj primopredaji pridružili su im se i ove godine članovi Teatra Naranča, točnije Reciklomen i Vile Zemlja, Bilje i More. Želim vam vesele maškare te puno sreće i uspjeha u vladanju gradom, rekao je Cvek te izrazio zadovoljstvo nastavkom karnevalske tradicije u Puli već 6. godinu za redom. Meštra pulskog karnevala pitali smo kako će izgledati njihova vladavina Pulom. Najprije ćemo sve u noć, a imamo uništiti. Znači, mislim, kobasice, vino, cukarančiće i tako dalje, sve to ćemo uništiti. Prvo će nam je sad zadelati, je zadignut pusta na Velom vrhu. Pokled tega, nećemo počivat, zajedno gremo za Riku, zibrat, pomoć novu kraljicu karnevala. Pokled tega, ćemo poći na druženje sa kraljicom na Pašac i do daljnjega. Sljedeći program nam je 8.2. kad ćemo ovdje u Puli pokušati opet imati 1000 maškara i više. Znači, gledat ćemo oboriti svoj vlastiti rekord. Dogradonačelnik Cvek uopće nije bio nezadovoljan što je on i cijela vladajuća garnitura skinuta s vlasti. Ovo je najbolji period za našu gradsku upravu, za gradonačelnika, za zamjenike. Prepuštamo sve maškarama. Do sada svake godine su maškare napravile odličan posao, tako da se bilo i puno lakše vratiti na posao. Ja im i ove godine želim puno sreće i uspjeha u svemu onome što su isplanirali. A čuli smo koliko su toga dobrog isplanirali za naš grad i ja vjerujem da će naš grad nakon njih biti još ljepši i ugodniji za život. Dakle, bit će bolje od vas. Da, bit će bolje od nas, oni su uvijek bolji od nas. Znači, to ne možemo dovesti nikako u pitanje. Nakon preuzimanja ključeva grada, vesela se povorka preselila u sjedište turističke zajednice gdje je otvorena izložba o pulskom karnevalu. Potom se uputila put Velog vrha gdje je podignut pust koji će na koncu vladavine maškara 25. veljače biti spaljen. Organizatori pulskog karnevala su grad Pula, turistička zajednica te udruga za očuvanje domaće beside i maškara puljštine 2013. te karnevalska grupa Veli vrh Valmade. Velikim koncertom Okud Istra proslavio je 60 godina djelovanja. Time su podsjetili građane Pule na svoj doprinos kulturnoj baštini grada od svog osnutka od 1959. godine. U Istarskom narodnom kazalištu, Gradskom kazalištu Pula, održan je koncert povodom 60. obljetnice Okuda Istra. Od predsjednika Aleksa Nadišića doznali smo kratak presjek bogate povijesti društva. Muzika.
impresivna brojka, veliki broj sekcija je prošlo od folklora do pjevačkih zborova, do dramskih sekcija, a kasnije harmonikaškog velikog malog orkestra, zborova, gitare, glazbeni tečajeva, te kasnije u novoj povijesti kulturno-umjetničkih programa susreta harmonikaša, ljetne škole harmonike i zadnja najnovije Pula Guitar Fest, zapravo već 8 punih godina djeluje. Maja Sebelić, dopredsjednica Okuda Istra, predstavila nam je program. Osim članova Okuda, svi prisutni uživali su i u gostima. Iznimno nam je čast da su nam došli gosti, evo recimo čak iz Rijeke imamo plesnu grupu Flame, imamo u gostima Kud Uljanik i Miju Grozdanić koja je velika vrhunska harmonikašica. Suradnja Okuda Istra i riječke plesne grupe Flame nastavit će se u budućnosti s premijerom plesne predstave Ladice koja je predviđena 8. veljače. Ali evo kad smo mi čuli tu harmoniku, pokret samo ide, mislim da će svi ostati iznenađeni, pogotovo u Rijeci gdje nemaju priliku čuti teško i harmoniku, a kamoli evo i orkestar. Mislim da puno pridonosi izvedba uživo i ta možda nekakva interakcija gdje i oni imaju nekakve glumačke i plesačke zadatke. Mi možda mrvicu pjevačkih, ali ne tako strašno. Ali evo jedna zanimljiva je tema, radi se naime o stavljanju ljudi u ladice, o etiketiranju ljudi, tako da dođite pa pogledajte. Iako u Okud Istra postoje različiti segmenti, harmonikaški orkestar Stanko Mihovilić je konstanta koja privlači veliki broj polaznika. Oko 20 članova brojimo od 16 do 77 godina imaju. Primate li nove članove? Uvijek. Kogod želi svirati svega raznovrsno od klasike do obrade modernih skladbi, dobrodošao. Sve zanimljivosti s koncerta moći ćete pogledati u subotu u 19 sati u emisiji Art Club. Završena je kompletna rekonstrukcija dječjeg igrališta Orbanin Moncanor, u kojem dječica mjesnog odbora Busoler, obližnjih vrtića i jaslica uživaju u obnovljenim i novim igralima, navode tako iz grada Pule i dodaju. Zbog same konfiguracije terena, rekonstrukcija dječjeg igrališta provedena je u 3 faze, a radovi su trajali mjesec dana. Teren je pomno isplaniran, iskopani su temelji za zaštitnu ogradu i za nove sprave, te je nasuta nova rizla. Postojeće sprave poput metalnog vratila i kombinirane penjalice sa toboganom su uređene, a od novih sprava postavljena je kućica penjalica i dvostruka klackalica. Po zahtjevu mjesnog odbora postavljena je drvena zaštitna ograda koju su izradili djelatnici Castrum Pula, kao i proveli kompletnu rekonstrukciju igrališta u vrijednosti od 150.000 kuna. Inače, društvu Castrum Pula 97 d.o. je od strane grada Pule provjereno redovno održavanje i uređenje dječjih igrališta. Svake godine grad Pula ulaže značajna sredstva u izgradnju i uređenje dječjih igrališta kako bi im se osigurala primjerena i sigurna mjesta za igru. Samo u posljednjih 5 godina u tu je svrhu uloženo više od 7 milijuna kuna i to u svim mjesnim odborima na području Pule, naglasio je tako direktor Castruma Pula Aleksandar Matić, te je pozvao građane da svoje prijedloge za uređenje, ali i oštećenja na dječjim igralištima prijave na telefonski broj Castruma 535710 ili e-mail igrališta@castrum-pula.hr kako bi čim prije mogli pristupiti sanaciji radi sigurnosti djece. Na Danteovom trgu prošlog su tjedna započela arheološka iskapanja. Radovi su počeli po nalogu grada Pule zbog predstojeće rekonstrukcije trga. Situacija na Danteovom trgu trenutno je ovakva. Radovi su u tijeku, a ukupno će biti otvoreno 8 sondi različitih veličina. Na koji način se vrše radovi i što se očekuje pronaći, pojasnila nam je Teodora Šalov, po čijim su nadzorom arheološka istraživanja. Ovdje nam je bager u pomoći čisto da nam iznosi materijal površinski, vani, a ovaj ručni je iskop zbog toga što smo već u kulturnim slojevima. Površinski se samo skidalo sloj asfalta i ovoga rizle sa bagerom. Sve ostalo radimo ručno. Nadali smo se da ćemo naći ostatke bedema rimskog iz prvog stoljeća,
i našli smo ga. Znači, imamo nastavak tog bedema i tako ćemo pratiti njegov pravac kroz još tri sonde sljedeće. A otvaramo i u gornjem dijelu prema crkvi Gospod Milosrđa četiri sonde gdje očekujemo vjerojatno grobove. Radovi će trajati 45 radnih dana, a privešće se kraju prije uskršnjih blagdana. Šalov vjeruje da potreba za produženjem roka neće biti potrebna. Do sad mi nismo nikad prešli dane koje smo dogovorili i ugovorili, jer već imamo neko određeno iskustvo koliko nam treba za neke iskope, tako da mogu samo trajati manje, po mojoj procjeni. Radove je komentirao i dogradonačelnik Pule Robert Cvek. Pa evo, javnost je već upoznata da smo krenuli sa uređenjem ove starogradske jezgre. Dio tog uređenja je naravno i Danteov trg, a u svrhu toga smo i pokrenuli ova istraživanja da utvrdimo točno stanje onoga što se nalazi ispod zemlje, s obzirom da znamo da je Pula praktički leži na vrijednim spomenicima antičke kulture. Iz tog razloga, evo, pokrenuli smo ove radove da utvrdimo stanje tako da se znamo i odnositi prema njima u svrhu svog budućeg uređenja, konkretno Danteovog trga. Vrijednost radova iznosi 179.570 kuna bez PDV-a, a za radove je zadužena tvrtka Iza duge d.o.o. Arheološka su istraživanja povjerena pak tvrtki Arheotim d.o.o., a njihova vrijednost iznosi 52.000 kuna bez PDV-a. Na prvom katu zgrade Pulske tržnice u centru Pule iznajmljuju se poslovni prostori. Daje se, kažu u tržnici, u najam nekoliko poslovnih prostora isključivo za trgovačke djelatnosti. Ukoliko ima zainteresiranih ili netko pobliže želi pogledati poslovne prostore koji su na raspolaganju, slobodno se za sve informacije može obratiti direktno upravi tržnice na telefon 052 218 122 ili 052 218 131 radnim danom od 7 do 15 sati. U prosjeku jedan poslovni prostor ima oko 15 četvornih metara, a mogu se uzeti u bloku po dva kako bi se dobio veći poslovni prostor. Tada površina zakupljenog prostora može dosegnuti i do cirka 35 četvornih metara. Površine i blokovi poslovnih prostora mogu se definirati ovisno o potrebama zakupca te vrsti trgovačke djelatnosti. Troškovi zakupa dosežu do 1500 kuna mjesečno po poslovnom prostoru, a ostali režijski troškovi variraju od 800 do 1000 kuna, ovisno o realnoj potrošnji poslovnog prostora. U Pulskoj gradskoj knjižnici predstavljena je knjiga Xi Jinping pripovijeda kineski san. Kineska veleposlanica u našoj zemlji Shu Erwen pritom je prisutnima darivala plišane štakore te zaželjela sretnu kinesku novu godinu. Proslava tog važnog dana za kineski narod održana je jučer u Puli uz predstavljanje knjige kineskog političara Xi Jinpinga, koji se trenutno nalazi na mjestu najvišeg vođe Narodne Republike Kine. Vrlo sam ponosna što smo objavili knjigu kineskog predsjednika pod naslovom Xi Jinping pripovijeda kineski san. Riječ je o knjizi koja na iznimno interesantan, zanimljiv način pripovijeda o kineskom narodu, filozofiji uspjeha, njihovoj povijesti i načinu na koji se Kina kao velesila odnosi prema ostatku svijeta. I to iz usta prvog čovjeka Kine. Veleposlanica Shu Erwen rekla nam je što znači činjenica da ulazimo u godinu štakora. You know, the year of red is a very good year. Godina štakora je veoma dobra. Prema kineskom horoskopu ovo je prvi znak. Broj 1. Od 12 životinja prvi je. Štakor predstavlja napredak, mudrost, inteligenciju i prosperitet. U ovom vrlo povoljnom i sretnom trenutku želim zaželjeti vama prijateljima, svim medijima i prijateljima Puležanima, Istrijanima i svim Hrvatima veoma sretnu novu godinu. Želim da vam nova godina donese mir, dobro zdravlje i prosperitet. I wish the new year bring you peace, good health and prosperity.
Zamjenik župana, koji obnaša dužnost župana Fabrizio Radin, podsjetio je sve prisutne na dugogodišnje prijateljstvo između Istre i Narodne Republike Kine od 2005. godine. Hrvatsko-kineska godina kulture i turizma bila je jedan od ključnih projekata međunarodne suradnje u Republici Hrvatskoj u 2019. godini. Dakle, ova knjiga iznimnog značajnog autora koju danas predstavljamo u Puli doprinos je toj suradnji te potvrda da je riječ o sličnim temeljnim vrijednostima na kojima počivaju naše zemlje. Gradonačelnik Boris Miletić spomenuo je bogatu suradnju između grada Pule i Narodne Republike Kine. Drago mi je što smo kao grad bili u mogućnosti potpisati jednu povelju o suradnji sa gradom Istrom, što imamo, kao što je i uvaženi gospodin Radin, naš župan, rekao, dugogodišnju suradnju sa pokrajinom Zhejiang. Ali možda je nešto konkretno osim samih papira i dokumenata što smo, dakle, pokrenuli jednu inicijativu i potpisali međusobni sporazum o razumijevanju sa IT gigantom Huawei i između Istarske županije i grada Pule, što ćemo evo ove 2020. godine moći naš grad implementirati neka od pametnih rješenja kako bi život naših građana bio još ugodniji i kvalitetniji. Težak poraz doživjeli su košarkaši Pule 1981 na gostovanju kod Sesveta, gdje su u susretu 12. kola prve muške lige uvjerljivo poraženi konačnim rezultatom od 86-67. Nakon što su par dana ranije u kupu Krešimira Ćosića Poležani pobjedili Adria Oil Škrljevo, loše su odradili gostujući kod Sesveta. Naime, Puljani su počeli susret pred nekoliko desetaka svojih navijača koji su ih ovom prilikom pratili na gostovanju. Matija Bilalović je nakon pola minute pogodio tricu za 1-3, no pokazat će se kasnije bila je to samo jedna od ukupno 6 postignutih trica na utakmici naspram čak 13 raspoloženih domaćina. Prva je četvrtina protekla izjednačeno, Poležanije zaključuju pri vodstvu 16-18 i istim tempom se ulazi u drugu dionicu. Sve do 15. minute igra se koš na koš, nakon čega bijelo-plavi upadaju u neobjašnjivu crnu rupu te dopuštaju domaćinu da serijom 15-2 na veliki odmor ode s prednosti od 14 koševa, odnosno 41-27. Ponadali su se navijači Pule 1981 da će njihovi ljubimci u nastavku ući furiozno, kako su ih navikli na domaćim utakmicama, ali ovoga puta se to nije dogodilo. Razigrani Sesvećani pogađali su iz svih pozicija, ne dozvolivši ni u jednom trenutku Andabaki i društvu da smanje zaostatak na manje od 14 koševa razlike. Na kraju Puljanima nije preostalo drugo nego čestitati domaćinu na zasluženoj pobjedi. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Do idućeg druženja za točno tjedan dana, lijep pozdrav!